Lijepi pozdrav, ja se zovem Sanela Adilović, imam 38 godina, majka sam dvije kćerke. Moje tegobe su počele oko 2010. godine. Znači, tada sam počela stažirati kao medicinska sestra, po struci sam medicinska sestra. Tada su počele tegobe, prvo po leđima, oko desne lopatice, udarala je bol prema tamo. Međutim, to je vjerojatno bilo sam početak problema koji se dalje i dalje razvijao. Ponekad bi se to sve smirilo, koristila sam neke biljne pripravke, ali u zadnje vrijeme je došlo baš dosta loše stanje. Unazad dvije godine naročito. Prije dvije godine zbog problema koje sam imala, lupanje srca, nedostatak zraka, glavobolje, brzo umaranje, otišla sam na kompletan pregled kod kardiologa gdje je ustanovljeno da je sve u redu, a ja sam tegobe i dalje imala. To se naročito odrazilo i na psihu i na cijelu moju obiteljsku situaciju, gdje čovjek ne zna više gdje da krene. Obilazila sam razne liječnike, razne tretmane. Kada imate osjećaj da želite biti sami, da se zatvorite u sobu, u mrak, vjerujte mi, nije prvi izlaz psihijatar, nego razmislite o namještanju želuca. Ne biste vjerovali kako sam ja tegobe psihičke zbog toga imala, a na kraju je to bilo sve zbog pomjerenog želuca. Tako da sam došla preko YouTube videa, sam vidjela za gospodina Tončija. Došla sam taj dan na tretman jedva hodajući, blijeda, 5 dana nisam mogla jesti. Nakon tretmana kod gospodina Tončija, ja sam jednostavno bila potpuno druga osoba. Bili su prisutni tu i drugi pacijenti i moj suprug sam se uvjerio da sam nakon toga mogla punim plućima disati, pa čak i zapjevati. Tako da, ako osjetite i probleme sa psihom, i probleme, bolove u leđima, bolove u trbuhu, prvo razmislite o namještanju želuca, jer želudac je jedan jako važan organ i njegova bolest je zapravo majka svih bolesti. Hvala lijepo. Ako vas mogu pitati samo, pošto ste iz Bosne, zašto niste išli kod nekoga u Bosnu radi želudac? Jer tamo isto stari ljudi rade, stare žene to. Tako je, da. Nismo razmišljali o tome. Na taj starinski način htjeli smo nešto zbilja kvalitetno i nešto stručno i profesionalno što smo dobili kod gospodina Tončija. Hvala vam puno. Hvala vam puno.